Mi smo danas u Rožnju održali i sjednicu odbora direktora, našu redovnu sjednicu koja se inače održava svakog četvrtka. Odobrili smo ukupan iznos kredita u 2.900.000, sa tim kreditima predviđeno je otvaranje preko 50 novih radnih mjesta. Najveći dio tih novih radnih mjesta bit će otvoren na sjeveru. Krediti su iz oblasti proizvodnje i usluga, ali isto tako smo odobrili i kreditna sredstva u iznosu od 300.000 eura koje su kratkoročne namjene, gdje želimo da podržimo prije svega male proizvođače, male poljoprivrednike koji imaju problem sa likvidnošću i mislim da ćemo na taj način uspjeti da omogućimo za jedno desetak malih preduzeća da svoj novac dobiju u roku od 7 dana, a ne u roku datuma valute koji je najčešće 90 ili 120 dana.